Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju ICT na Ti. Moje ime je Dražen Tomić, ja sam glavni urednik portala ICT Business Info. Našu TV emisiju možete pratiti na 10 lokalnih TV postaja u Hrvatskoj, na našem IPTV kanalu, na našem YouTube kanalu, na našim društvenim mrežnim kanalima. A danas pričamo o jednoj od možda najpričanijih tema u posljednjih 2 godine o umjetnoj inteligenciji sa Nenadom Mandićem iz tvrtke Abisalto koji vodi odjel umjetne inteligencije, koji je mlad odjel, obzirom da i tvrtka mlada jer je nastala spajanjem nekoliko tvrtki. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Dražen, hvala što ste me pozvali. Ajmo se sad vratiti, obzirom da svi pričaju o umjetnoj inteligenciji, ajmo malo reći kako je zapravo došlo do toga da napravite vlastiti odjel za razvoj umjetne inteligencije. Zašto? Naravno, logično se postavlja odgovor zašto, zato što svi rade na rješenjima baziranim na umjetnoj inteligenciji, no međutim, zašto u mladoj firmi koja je nastala spajanjem 3 firmi, kao što sam rekao, odjel koji će se baviti umjetnom inteligencijom, koji je smjer tog odjela, što se želi postići? Ok, počeo bi s tim ipak malo da damo dojem. Firma je mlada, ali pedigre nam je tu dug nekoliko desetljeća. Znači, nastali smo spajanjem softverskog dijela King ICT-a, Omega Softvera i kompanije Activis. Krenuli smo sa otprilike 300 zaposlenih, sad smo već na 400, a zašto spominjem? Da bi pokazao i tu ambiciju koju imamo. A tu ambiciju mislimo ostvariti stvarno onako u korištenjem modernih tehnologija u kojih je najvažnija umjetna inteligencija u kreiranju usluga za naše klijente. Tako, evo, istaknuo bi da je do 2030. plan narasti do 3 puta, znači negdje do 1000 zaposlenih. Mi se bavimo software developmentom rješenja za veće klijente, za velike klijente, trenutno najviše u Hrvatskoj sa strategijom i vizijom izlaska i na tržište Europske unije. I tu mislimo da nam je AI ključna tehnologija koja će nam pomoći da ostvarimo te ciljeve. Ja osobno vjerujem da je AI, umjetna inteligencija, transformativna tehnologija. Ajmo reći da sam dovoljno dugo tu na ovoj planeti da sam vidio kako su dolazile tehnologije, mijenjale društvo, mijenjale način na koji živimo, radimo i općenito kao civilizacija funkcioniramo. Tako vidio sam, sjećam se prvih računala koja su došla u kompanije, ja sam tad bio sam mlad, to ipak jesam bio mlad, znači 90-ih, i kako su promijenili način na koji radimo. Pa kad je došao internet, totalno je promijenio način na koji komuniciramo, trgujemo, dolazimo do informacija, učimo, komuniciramo. Došli su mobilni telefoni pa i pametni telefoni. To je tehnologija koja je promijenila, složit će se kompletno način kako živimo i funkcioniramo. Vjerujem da je jedna isto tako transformativna tehnologija i prvi put nam donosi jednu novu, nekoliko novih stvari, ali njih bi istaknuo nešto, mislim da se možda čak i prerijetko spominje, donosi nam jednu novu vrstu user interfejsa, korisničkog sučelja. Oni koji su stariji, ovako poput mene, sjećaju se možda, ili bar priča od prije, da smo prva računala programirali, komunicirali s njima i tražili i dobivali podatke, bušeći papirnate kartonske kartice. Nakon toga imali smo neke terminale u kojoj su samo, ajmo reći, znanstvenici, stručnjaci, inženjeri znali upisati te kriptične komande da bi dobili informacije ili koristili njihovu računalnu snagu. Onda je Microsoft, odnosno Xerox, ali Microsoft i Apple su to, ajmo reći, posudili od njih. Stvorili smo to korisničko sučelje, grafičko korisničko sučelje. Jednostavno za korištenje za sve. Tako je. I odjednom smo tu jednu barijeru proširili i puno više ljudi mogao pristupiti toj računalnoj snazi i informacijama koje nam računala nude. I to sučelje je bilo puno prirodnije, puno više onome kako smo mi dizajnirani, znači to je spacijalno sučelje gdje, i to smo navikli smo u prostoru micati stvari. A sad prvi put dobili smo s AI-em, pogotovo sa large language modelima, znači ovima kako koristi ChatGPT, korisničko sučelje prirodnim jezikom. A to je ono upravo za što smo dizajnirani za razmjenu informacija, dobivanje informacija. To je ono što mi sad koristimo u ovom razgovoru. Dakle, vjerujem da je to nevjerojatna revolucija se proizaći samo iz toga. Pored toga ima puno aspekata. Ljudi često AI-om smatraju kao neku magičnu kutiju koja je pametna poput čovjeka. Pa ima tu dosta, možda je prekratka emisija da sve objasnimo, ali reći ćemo da ChatGPT i large language modeli nisu jedini AI i nisu prvi AI. AI se razvija već 70 godina, od sredine 50 godina prošlog stoljeća.
Zapravo su snaga računala omogućila large language modelima da postanu ono što danas jesu. Tako je. Odnosno, greška je Nvidia da je počela proizvoditi kvalitetne grafičke kartice, onda su shvatili da ih se može koristiti za AI. Odnosno, prvo za majnanje Bitcoina, a onda poslije toga i za AI. Tako je, upravo tako. U kojem to smjeru zapravo to ide? Kad kažeš 50 godina se cijela priča razvijala, jer ljudi gledaju razvoj umjetne inteligencije, iako to zapravo nije prava umjetna inteligencija. To su matematički modeli koji uče na tisućama, stotinama, tisućama, milijardama, desecima, stotinama milijardi podataka. Zapravo oni nisu pametni. Oni, znači kako zapravo funkcionira large language model je, da pojasnimo onima koji možda ne znaju, je da on predviđa koja je vjerojatnost sljedeće riječi u nekom kontekstu koji je već prije vidio, naučio i zna za njega. Tako je, na jednom nivou, u jednoj dimenziji, kad pogledamo s jedne strane. No možemo isto tako reći da smo ipak, dajući mu te milijarde tekstova, gotovo, ajmo reći nisu sve, ali gotovo sve knjige, sve što je ljudska civilizacija do sad napisala, dajući mu to da je uspostavio, otkrio uzorke povezanosti pojmova koje smo mi opisali jezikom. Mi našim ljudskim jezikom opisujemo svijet. I on je iz toga uspio izgraditi jedan world model, jednu sliku svijeta koja je apstrakcija onog stvarnog svijeta koji mi doživljavamo, koji je puno, ajmo reći, u većoj rezoluciji, ali dalje je uspio stvoriti jedan world model. Tako da on može, kad ga pitate, neizbježno je antropomorfizirati ga jer pričamo s njim ljudskim jezikom, pa evo. On može zaključiti neke stvari koje nisu direktno zapisane, koje nisu zapisane u nijednoj knjizi koju je pročitao. Recimo, ako ga pitate što će se dogoditi ako staklena zdjela ili čaša padne na betonski pod, ajmo reći, dobro, sigurno to piše u nekoj knjizi, ali on već može povezati staklo, da je krko, da je pad, nekakav udarac na nešto i da je pod tvrdi i da se u tom slučaju stvari razbijaju. Znači, dobro, što je sa ovim modelima koji su otišli dalje, gdje se stvara glazba, fotografija, gdje on zapravo, to nisu više klasični large language modeli, to je malo drugačije modeliranje, odnosno načini učenja umjetne inteligencije. Naravno, postoji tu uvijek i ona bojazan da će postoji modeli umjetne inteligencije koje prepoznaju lica, znači na video snimkama mogu prepoznati tko je tko. Tu su se pojavili neki veliki problemi pa se nije moglo prepoznati da li su crnci ili bijelci, da li su muškarci ili žene. Naravno, tu postoje načini maskiranja gdje nije baš tako jednostavno, gdje treba biti vrlo oprezan i u mnogim zemljama su zapravo takvi modeli i zabranjeni. No, međutim, vratimo se na ovaj dio, nakon large language modela koji su postali najpoznatiji svima, pojavili su se ovi modeli koji kreiraju video i fotografiju. Da. Što oni zapravo donose kada govorimo o biznisu, što oni zapravo donose kada govorimo o tom nekom budućem razvoju umjetne inteligencije? To što ste zaključili, znači on dijeli, malo su drugačije arhitektura tih modela, ali ajmo reći da su svi AI modeli se treniraju na, ajmo reći, dosta sličan način, to je da se tom sustavu, tom modelu, kako se to zove u struci, daje ogroman broj labeliranih podataka neovisno u modalitetu. Da li je to slika, zvuk, tekst, govor ili nekakvi posebni zvukovi. I stoga on, znači, kad mu se prvi put daje te informacije, očekuje se od njega da tu labelu on pogodi. I očito u prvom trenutku će biti greška. I ta greška se propagira kroz njega i on se malo po malo, kroz milijone takvih semplova, trenira do te mjere dok ne izbaci nešto što je približno točno. Tu mislim da je dobro naglasiti ono koja je razlika između klasičnog softvera i AI-a. AI je po svojoj definiciji nedeterministički. Znači on nikad ne zna. On može samo reći, to je dati svoju procjenu koliko šanse ima da je nešto pas ili mačka. Kako će to utjecati na dalji razvoj tehnologije, usluga, proizvoda koje koristimo, u stvari je dosta teško reći. To je jedno najtežih pitanja koje trenutno imamo. Znači, dobili smo large language modele relativno nedavno i trenutno je najveći izazov naći pametne use case-eve koji će donijeti vrijednost iz njih, a da nije to samo daj mi recept za kraftne i tako dalje. Tako da, rekao bi da se to još traži i evo, negdje sam čitao, neki stručnjaci se kažu, ja se slažem s time, da se sad zaustavi sav razvoj, da ne napredujemo dalje u toj tehnologiji, da imamo još bar 5 do 10 godina iskorištavanja postojećih modela koje smo dobili u raznim use case-ima. Kada govorimo o tim large language modelima, da li oni mogu postati još pametniji, odnosno što se zapravo treba dogoditi da oni postanu još pametniji i još kvalitetniji? Obzirom da je jedna vrlo zanimljiva stvar je da su i ChatGPT i Perplexity i
Gemini, koji to je na drugačiji način napravio, zapravo napravili svoje nove web browsere. Znači, nećemo više imati klasični Google Chrome, iako Google Chrome zapravo njegov dio je Gemini, ali Perplexity, ChatGPT i Copilot, odnosno Microsoft je to ugradio u svoj browser, zapravo dobivamo neku novu eru browsanja, odnosno kada nešto tražimo na internetu, prva stvar koju dobivamo je zapravo ono što nam umjetna inteligencija kreira kao nekakav odgovor. Tako. S jedne strane to može biti problem zato što umjetna inteligencija može davati odgovore prema nekim unaprijed određenim kriterijima. Da li postoji ta neka bojazan da zapravo će trebati postojati ljudi ili neki drugi AI modeli koji će zapravo provjeravati informacije koje ovi postojeći AI modeli stvaraju? Odnosno, kako biti siguran da su te informacije koje dobijemo od AI modela zapravo točne? Otvorili ste u stvari jedno 5 zanimljivih pitanja, pa ajmo probati ovako, bar neke od njih pokriti. Postoji nešto, mislim da to će biti zanimljivo slušateljima, gledateljima, što se zove dead internet theory. Neki još zovu to i kolaps modela, a radi se o tome da već danas određene istraživanja su pokazala da je više od 50% sadržaja trenutno koji se generira na internetu kreirano putem umjetne inteligencije. A umjetna inteligencija se trenira upravo na sadržaju koji je na internetu. I onda dolazimo do toga da ulazimo u jednu petlju u kojoj se AI uči samo od onoga što je sam izgenerirao. I tu neizbježno dolazi, naravno to učenje nikad nije savršeno, znači dolazi do greške i to po nekakvim pretpostavkama dolazi do toga da ćemo doći do trenutka gdje taj AI na taj način više neće moći postajati pametniji. I složio bi se s time. No postoje novi pristupi razmišljanja o tome kako napraviti, to ste pitali, umjetnu inteligenciju, to je modele pametnijima, koji se trenutno istražuju, uglavnom idu u smjeru toga da pokušavaju. Ima par tehnika, sad da ne ulazimo pretehnički, od spiking neural networks koji oponašaju način na koji naš ljudski mozak funkcionira, iako i ove klasične neuronske mreže su neka kopija tog koncepta. Evo, zanimljivu stav ima Jan LeCun, Chief AI Officer Mete, znači vlasnika Facebooka, koji kaže da LLM-ovi definitivno nisu budućnost, to jest nisu ono što će nas dovesti do onoga što se naziva AGI ili Artificial General Intelligence, što je bila ona, ajmo reći, prava umjetna inteligencija koja funkcionira slično, to jest vrlo slično na način kao ljudski mozak. I on govori o world modelima i kaže da nema dovoljno informacija u tekstu. Da bi AI stvarno mogao nastaviti napredovati, mora biti stavljen u okoliš u kojem i mi funkcioniramo. To je ovaj fizički trodimenzionalni okoliš. I što oni rade, a vjerujem i Google radi na tome, da pokušavaju AI trenirati na snimkama, znači na videima, iz kojih se ipak može zaključiti i nekako inferirati iz ponašanja objekata u tim snimkama i fizika ovog svijeta. Znači, to je ono što trenutno se misli da nedostaje da bi prešli na taj neki idući nivo. Vidit ćemo šta će biti. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u prvom dijelu ICT na T televizijske emisije. Sada jedan kratak blok reklama. Čarape! Baš si se potrudio, ljubavi. Nije kasno za super poklon. Samo u siječnju u A1 zgrabi sjajni Samsung A56 za samo 10 eura mjesečno. A uz mozaik štediš i više. A1. Za ponos naših ljudi iznova ćemo preplivati cijeli svijet. I makar je put do svake pobjede dug i težak, pobjede su jedino na što pristajemo. A i znamo kako do njih doći. Uz podršku koja ne smije izostati. Budimo zajedno uz Barakude na putu do vrha. Ponosan sponzor hrvatskog vaterpola. Telemach. Istražite i uživajte u popustima i ekskluzivnim ponudama koje vam svaki mjesec donosi Magenta Moments. Novi program pogodnosti potražite u Moj Telekom aplikaciji. Magenta Moments. Za iskustvo više. Hrvatski Telekom.
Gdje drugi vide game, mi vidimo promjenu. Gdje vidimo tim, mi stvaramo one koji će ga voditi. Gdje su trendovi, mi vidimo one koji ih postavljaju. A u svijetu kodova tražimo one koji vide iza koda. Gdje je plan, mi tražimo one koji će ga provesti. Level, next level. Sveučilište Algebra Bernays. Nova godina, novi pokloni. Uzmi najnoviji Honor Magic 8 Lite za 7 eura mjesečno i dobit ćeš Honor Choice Air Fryer na poklon. A uz Mozaik štediš još i više. A1. Od malih nogu sanjam braniti naše boje. I zato, kad Hrvatska zove, taj poziv se ne odbija. A za nju i za ponos svih navijača daje se sve. Vrijeme je da još jednom zajedno pomaknemo granice. Ponosan sponzor hrvatskog rukometa, Telemach. Tek ste otvorili tvrtku ili želite potaknuti rast svog biznisa? Vaša digitalizacija je naš posao. Otkrijte sjajne pogodnosti i odaberite mobilne i fiksne tarife bez ugovorne obveze, izradu web stranice ili web shopa, popuste na mobilne uređaje. Hrvatski Telekom. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u ICT na Ti televizijsku emisiju. Moje ime je Dražen Tomić, a danas pričamo o umjetnoj inteligenciji. Ajmo nastaviti gdje smo stali, obzirom da se o umjetnoj inteligenciji može puno govoriti. Dotaknuli smo se tih tema gdje smo danas, što ona omogućuje, kako je nastala, kako se razvijala, no međutim, ono ključno pitanje je, ok, ChatGPT je fora, pitamo ga svašta, daje nam recepte za krafne, pitu, kako ispeći meso, kako napraviti špagete, svašta ona zna. Međutim, to i dalje nije biznis. Kako stvoriti iz te umjetne inteligencije biznis, obzirom da je to ideja onog što radite u Abisaltu sa softverskim rješenjima za velike korisnike koji žele neku korist od te umjetne inteligencije. Tako je. Pa ono što biznis danas najviše očekuje općenito od softvera, a to da mu poveća efikasnost, znači u njegovim procesima, kako god to biznis bio. I do sad smo imali prije umjetne inteligencije nešto se zove BPA ili Business Process Automation, gdje smo klasičnim programiranjem pokušali automatizirati nekakve radnje koje bi inače radio čovjek. Sa AI-em dobijamo, ajmo reći, nove alate, nove feature, nešto što može obavljati i određene kognitivne funkcije koje obavljaju ljudi. A to je recimo klasificiranje dokumenata. Zamislite si kompaniju ili instituciju koja dobiva dnevno 200 ulaznih pismena koje treba klasificirati prema nekim određenim pravilima. Do sad to radi čovjek, znači neko ima cijeli dan čitanja toga, aha, to mi je ta klasa, upisivanja, to je ta klasa i stavljanja tamo urudžbiranja pod tom klasom. To je recimo funkcija koja je AI izvanredna. Znači AI je odlično se može istrenirati jako kvalitetno za klasifikaciju raznih vrsta podataka. Koliko je točan pritom? Da li treba zaista onda čovjek još iza toga provjeravati takav rad, takve umjetne inteligencije, ili to može umjetna inteligencija zaista sama? To se da izmjeriti. Znači, ja sam primijetio da smo često dosta strogi prema kvaliteti umjetne inteligencije, a greške rade i ljudi. I to eksperti, znači greške rade i određeni pravnici, doktori, matematičari, programeri rade greške, imamo bugove, svi smo čuli za bugove, ali kad to radi AI, to je onda dosta ne valja. Ali zato se treba izmjeriti. U biti je najbolje vidjeti koliko grešaka u tom procesu je do sad radio čovjek i neka je cilj napraviti sustav u kojem AI nikad ne radi sam za sebe. AI model istreniran, on je mrtav, on ništa ne radi dok ga ne uključimo određeni sustav koji je isprogramiran od strana ljudi sa određenim procesom, pipelineom u kojem on sudjeluje u jednom trenutku. I dok taj sustav ne razvijemo, izmjerimo da on postiže bolju preciznost, manju grešku nego čovjek
onda možemo donijeti odluku, i to je poslovna odluka, da se to prepusti AI-u. Ono što mi sugeriramo, pogotovo zavisno od koliko su kritični rezultati tog procesa, je da uvijek stavljamo human in the loop. Znači, ako je nešto kritično, neka to čovjek provjeri. Opet mu je olakša, on samo treba provjeriti, ne mora proći cijeli proces. Biti, to su menijalni uglavnom poslovi, znači koje mičemo od ljudi. Stvarno mislimo da je bilo koja osoba, bilo kojeg obrazovanja, na bilo kojem mjestu, naš mozak je strašna mašina, ima puno veće sposobnosti nego neke poslove koje danas jednostavno nema ko drugi obaviti. I to mislimo da AI može pomoći. Naravno, možemo reći, a onda će ti ljudi izgubiti posao. Ne znam, znate, ali negdje, ja mislim, se početkom 20. stoljeća, 20. ili tako negdje, bilo je u SAD-u oko 1,5 milijuna uglavnom žena kojima je jedini posao bio kad trebate nazvati Mr. Smitha iz Washingtona, da ona ukopče kabel ovdje da spoji taj poziv. Onda je dešla tehnologija, releji i tranzistori i odjednom se ta zanimanja nestala. Je li to dobro, je li to loše? Ostavio bi svakom, ja mislim da je dobro. Da tako vrijedne osobe, pedantne, se mogu doprinijeti dodati vrijednost u kompleksnim stvarima. Tako i sa AI-em, znači trudimo ga se staviti na mjesto gdje može najviše uštediti, ako su kritične stvari, stavljamo i čovjeka da to provjeri, a ako nisu toliko kritične stvari i postoji negdje dalje u procesu dodatna provjera, onda zašto trošiti ljudsko vrijeme koje je vrijedno, ljudski mozak je moćan na takve zadatke. Ok, osim tih, ajmo reći, tog manualnog posla, klasifikacije dokumenta, gdje se još umjetna inteligencija danas može koristiti, odnosno to su, najčešće svi govore o tim chat botovima, odnosno o mogućnosti da razgovarate, kad nazovete neke hrvatske banke, javit će vam se umilni ženski glas koji je zapravo chat bot i koji će vam pokušati pomoći, međutim, i razgovorima sa chat botovima, bilo razgovarajući, tipkajući sa chat botom ili razgovarajući glasom, vidljivo je da on zapravo rješava samo uobičajene i očekivane probleme. Znači nešto specifično ne zna. Kako onda uopće vidiš tu razvoj chat botova i u kojem smjeru će ići razvoj svih ostalih rješenja baziranih na umjetnoj inteligenciji, koje osim tih klasifikacija dokumenata trebaju pomoć da tvrtke budu brže i efikasnije u svom radu. Naravno, ne samo tvrtke, nego i javna uprava, odnosno država. Super pitanje. Evo, sam bi da počnemo s ovim, bi jednu rečenicu izgovorio koja nije originalno moja, ali mi za dobro pokazuje. Znači, ove trenutne AI tehnologije koje imamo danas je najgora koju ćemo ikad imati. A s tim želim reći da je, kao što sam rekao, ovo tehnologija od svih koji se nasadio koja najbrže napreduje, najbrže se razvija. Znači, današnji ChatGPT, Gemini, Cloud ili takvi proizvode koji za sebe imaju large language modele i multimodalne large language modele su bolji, jako puno bolji nego prije godinu dana, prije 2 godine, prije 3 godine. Tako da i ti chat botovi koji se stavljaju u upotrebu i koje mi isto kao Bisalto razvijamo za naše klijente, web shopove i to postaju sve bolje. I tu bi naveo razliku između onog kad vi pričate s ChatGPT-em, njegovo znanje je ono na kojem je on istreniran. Ako mi radimo chatbota specijaliziranog za neku industriju, za neki web shop, za neku djelatnost, mi mu radimo jedan sustav koji prije nego što korisniku da odgovor, prvo, mimo samo korištenja large language modela, pretraži jednu bazu koja je vektorska baza, semantički je pretraži i nađe one tekstove koji sadrže odgovor na to pitanje koje je korisnik postavio. A onda LLM-u, to jest tom ChatGPT-u, to jest našem chatbotu, dajemo da te informacije koje smo mi dali, koje su sigurno te, interpretira sa ljudskim jezikom. S time smanjujemo halucinacije, povećavamo točnost i omogućavamo da zna i više od onoga za što je treniran, da ima up-to-date informacije. Kada govorimo o tim halucinacijama, to je jedan dio koji u biznisu je zapravo gotovo pa nedopustiv, ajmo tako reći. Iako, ono što se rekao u jednom trenutku, i chatbot će grešiti kao i čovjek, neće znati baš uvijek sve. Kako spriječiti općenito halucinacije? Kako u tim i large language modelima, ali i tim dodacima gdje on pretražuje dodatne, ajmo reći, baze znanja koje je tvrtka skupljala zahvaljujući komunikaciji sa postojećim korisnicima kada je imala fizičke agente, kako uopće spriječite halucinacije? Jer tu mnogi kažu, na početku, ja se sjećam kad je ChatGPT sam pitao jednoj poznatoj hrvatskoj sportašici pa rekao da je osvojila ne znam koliko medalja, onda sam pitao za njezinog brata, oni koji
malo duže prate sport, znači na koga mislim, da ih sad ne spominjem, onda je rekao da i on osvojio zlatne medalje na olimpijadi, a nikad nije čovjek osvojio zlatne medalje. Znači, iako su te javne informacije, znači to su podaci koji su na Wikipediji, koji su u raznim tekstovima objavljeni, on je i dalje radio halucinaciju, jer on mislio da je fora reći, ima više nego što zapravo ima. Kako spriječiti to u biznisu kada korisnik s druge strane, koji je i dalje čovjek, neće biti sretan sa takvom informacijom koja mu neće dati kvalitetnu informaciju kao povrat onoga što on očekuje, pogotovo kad razgovara s tvrtkama ili kad mu recimo kupovine na web shopu, razgovor sa bankom, razgovor sa leasing kućom, razgovor sa nekim tijelom državne uprave gdje očekuje kvalitetnu i točnu informaciju. To je istina, to je jedan od ključnih izazova rješivih, halucinacije, davanja krivih odgovora strane chatbota i to inače mi rješavamo, mi smo izgradili u stvari i još uvijek ga nadograđujemo i razvijamo jedan framework koji se sastoji od modula koji služe za taj retrieval, to se zove RAG, Retrieval Augmented Generation, gdje mi ne dozvoljavamo našem chatbotu da on daje odgovore iz njegovog nekog treniranog znanja, nego isključivo mora dati odgovore iz fiksnih tekstova, komada teksta koje smo mi spremili u tu vektorsku bazu. Ako vidimo i tražimo ga u pozadini, to korisnik ne vidi, da nam pri davanju odgovora točno citira, znači iz kojih je dijelova dokumenta dao određene informacije u odgovoru. Ako nemamo tog citata kojeg provjerimo, onda te odgovore ne puštamo korisniku. To je jedan nivo. Onda imamo, znači, module za guardrails koji nam sprječavaju da čak i zlonamjerni korisnik iskoristi i proba ga jailbreakati. Jailbreak je inače metoda s kojim pokušavate probiti te zaštite large language modela i navesti ga da kaže neke stvari za koje nije namijenjen da kaže. Znači imam modul koji provjerava da li se radi o pokušaju jailbreaka koji stalno updateamo. To su ulazni. Isto tako imamo i izlazne. Kad prije nego što korisniku pokažemo odgovor, imamo funkcije s kojima provjeravamo da li je taj odgovor u popisu tema, znači white listi o kojima je taj chatbot namijenjen da razgovara. Znači, ako nam je na web shopu, vjerojatno mu nećemo dati da priča o receptu za krafne, osim ako se tako nešto ne prodaje. Da li ima nešto nepočudno? Znači, imamo nekoliko guardrailova koji su razvijeni od strane OpenAI-a, Google-a, Mete, koji provjeravaju da li se radi o govoru mržnje, da li je nešto seksualno, ne radi se o takvoj usluzi, nepočudno, rasistički, opasne informacije. Znači, cijeli taj niz provjera se događa u pozadini prije nego što korisnik dobije odgovor. Nikad nismo 100%. Kod AI, kao što smo rekli, nije deterministički, nikad nismo 100%, ali time smo stvarno idemo u limes, došli, vrlo se približili tome da možemo garantirati da neće ili bar neće jako često, možda jednom od 1000 puta dati pogrešnu informaciju. I za kraj, gdje vidiš budućnost recimo za godinu, dvije, gdje ćemo biti, iako znam da je teško reći u tehnologiji, jer vidimo da u zadnje 3 godine ChatGPT je od zapravo dječje igračke postao ozbiljan alat od učenja do biznisa. Gdje vidiš sljedeće godine, dvije, koje će biti ključne stvari koje će se dogoditi u sferi umjetne inteligencije? Pa evo, rekao bih, stvarno vjerujem u to. Mislim da je sljedeći korak u općenite tehnologije, ali vezano za AI, nešto što nazivamo embodied AI, ili AI stavljen u fizički okoliš, ili ti roboti, ali i drugi uređaji koji koriste AI i na taj način na neki dajemo umjetnoj inteligenciji pristup pored ovog digitalnog svijeta i našem fizičkom svijetu. To će mu dati i priliku za učenje o tome kako fizički svijet funkcionira, ali isto tako i za puno moćnije djelovanje. To nosi sigurno sa sobom razne izazove koje je možda teško predvidjeti, ali jako sam uvjeren da je to sljedeći korak koji nas čeka. Super, hvala lijepa. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj ICT na Ti televizijskoj emisiji. Pratite nas na našim društvenim mrežnim kanalima, na našem YouTube kanalu, na IPTV kanalu u cijeloj regiji. Hvala lijepa i doviđenja.